Poštovani, dobrodošli. Vreme je za naš dnevnik. Evo što smo uz ostalo danas pripremili. Svaka druga starija osoba radije bi ostala u svom domu uz adekvatnu pomoć nego išla u dom za stare. No deinstitucionalizacija nije samo duga riječ, nego i dugotrajan proces kojim se i u Hrvatskoj obuhvaćaju brojne skupine. Rak dojke može biti izlječiv ako se na vrijeme otkrije, potrebno je više angažmana samih žena, ali i javnih struktura da ih se potakne, poručeno s Osječkog dana Narcisa. Središte Đakova preplavile uskrsne dekoracije, razne slastice, živi zečevi i maslinove grančice. Sve u duhu, sve bližeg Uskrsa. Dobrodošli još jednom na početku dnevnika. Prema istraživanjima, više od 50% građana starije životne dobi izjasnilo se da bi radije ostali u svojem domu uz adekvatnu pomoć nego išlo u domove za stare i nemoćne. Rezultati ove ankete preklapaju se s politikom Europske unije i Republike Hrvatske po pitanju deinstitucionalizacije, i to ne samo starijih osoba, već pripadnika svih ranjivih skupina društva. Ipak nije riječ o jednostavnom procesu i treba će nekoliko godina da zaživi u potpunosti. Deinstitucionalizacija je pojam koji se sve češće spominje, i dok su neki centri počeli s ovim procesom prije desetak i više godina, poput primjerice bivšeg doma za psihički bolesne odrasle osobe, danas centra za pružanje usluga u zajednici Ja kao i ti, tendencija je da se priključi sve više ustanova koje brinu o ranjivim skupinama društva. Politika je to koju sugerira i Europska unija. Sve naše ustanove prije nekoliko godina započele su proces deinstitucionalizacije i transformaciju sustava socijalne skrbi, da smanjimo broj korisnika u instituciji, dakle ono što klasično nazivamo domovima, a da se zaista omogući kvalitetnija usluga kroz alternativnu skrb, odnosno kroz organizirano stanovanje ili neki drugi oblik skrbi koji je zapravo nalik na dom. Najviše se u ovom smislu spominju županijski domovi za stare, u kojima su liste čekanja jako duge, a privatne, u kojima još i ima mjesta, velika većina umirovljenika ne može si priuštiti. Budući da ankete pokazuju da je više od 50% umirovljenika za ostanak u vlastitom domu uz povremenu pomoć, projekt Zaželi, kroz koji bi godinu trebao prerasti u trajni oblik skrbi. Vlada je krajem ljeta prošle godine donijela odluku o dodatnih 50 milijuna eura, gdje smo u svakoj županiji koja se prijavila na javni poziv za izgradnju centara za starije osobe osigurali sredstva da svi oni koji su se prijavili također prođu. U protivnom, gradilo bi se svega 7, odnosno 8 takvih centara, a ne 18 kao što će se ove godine početi graditi. Ti centri imaće dvojaku ulogu. Trebaju također biti podrška i ovim postojećim ustanovama, ali podrška procesu deinstitucionalizacije na način da uz one usluge smještaja za najranjivije skupine naših starijih, treću i četvrtu kategoriju koji zaista ovise o tuđoj pomoći i njezi, omogućimo i izvan institucijske usluge kao što su i pomoć u kući, i poludnevni boravak, i osiguranje i dostava obroka, dakle njima svaki dan. Iako se o starijim osobama najviše priča, nije puno bolja situacija ni u domovima koji brinu o djeci bez odgovarajuće roditeljske skrbi. Jednako tako, u procesu transformacije i omogućavanja kvalitetnijeg smještaja kroz organizirano stanovanje prolaze i ustanove koje brinu o djeci bez odgovarajuće roditeljske skrbi. Mi te kapacitete iz godine u godinu jačamo, tako je u ovoj godini kada smo predvidjeli 200 novih jedinica, odnosno novih stanova koji će upravo služiti ustanovama koje brinu o djeci bez odgovarajuće roditeljske skrbi. I po ovome pitanju u Osijeku se već događaju pomaci. Primjerice, centar Klasje je kroz projekt obnovio ili izgradio nekoliko kuća i stanova u koje su smještena djeca koja su donedavno živjela u domovima. Kada je riječ o djeci bez odgovarajuće roditeljske skrbi, intenzivirana je i kampanja udomiteljstva kao jednog od najprihvatljivijih načina skrbi o ovoj djeci. U nastavku o drugim temama, veliki vjerski blagdani uvijek su popraćeni raznim prigodnim sadržajima, pa tako i ususret sutrašnjoj svjetnici te Uskrsu. Središte Đakova preplavili su danas vlasnici brojnih OPG-a i obrta za rukotvorene kako bi pokazali svoje prijedloge i ponudu za blagdansko dekoriranje. Bilo je sadržaja i drugih po Đakovu. Primjerice, u Strossmayerovom parku djeca su mogla vidjeti žive zečeve. U gradskoj knjižnici poučavalo se starinskom načinu bojanja pisanica. Bilo je i radionica izrade čokoladnih jaja.
Uskrs koji se bliži najveći katolički blagdan i njegovu snagu i veličinu treba tražiti unutar Svetog pisma i crkve. No narod je od uvijek vjerske blagdane pratio s raznim prigodnim izričajima, a i Uskrs i hvala Bogu ima puno. Vidjelo se to ove subote u Đakovu, u kojemu je u organizaciji turističke zajednice grada Đakova organiziran Uskrsni gastrofest. Središnji program bio je na Korzu. Na izmjence su se nizali štandovi poslastica, humanitarnih akcija i naravno rukotvorina. Evo ideja za uskrsni stol. Za svaki prigodni event, da tako kažem, manifestaciju, prigodno se i pripremim. Od gipsa je jaje, eto, prigodno, može se koristiti prilikom, jel, evo sad, ovo su ispuhana jaja, jel, prava, malo dekoracije i to je to, malo mašta i zrno ljubavi. Za beštek, malo dekoracija za stol i eto, svašta pomalo. I na drugim štandovima pozornost su privlačile dekoracije koje su rukotvorci počeli izrađivati već i tjednima ranije, kako bi na đakovačkom korzu imali što bogatiju ponudu. Upečatljivo, pretežno prevladavaju prirodni materijali, jer kažu Slavonija ima svojih resursa kao i motiva. Ovaj zečić je ekološki, znači rađen je od prirodnih materijala, ništa nema ni boje, ni osim ovih malo par šarafa koji ga drže. Jel? Odakle ideja? Ah, snalazimo se svakako. Odakle materijal? Materijal imam doma, imam sina koji mi štanca ove krugove, a ja šarafam. Kakav je interes? Pa mogu vam kazati, evo sad sam počela sa velikim, ovih maleckih sam već dosta prodala. Nisu skupi cijene i ne po 3-4 eura, tako da ono za djecu se svako to može priuštiti. Uskrs je za mnoge jedini dan u godini kada posegnu za pletenom košarom kako bi nosili jelo na posvetu. Obrta za izradu košara i korpi nema puno, ali postojeći nastoje oživljavati i one modele košara kakve su nekada naši stari koristili. I evo sada za prigodu, s obzirom da ide na ovom području, đakovačkom području, znači Županja, Đakovo, Vrpolje, idu ove starovinske košare što su naše bake prije 100 godina nosile. Znači ponovo se vraćaju i ponovo ljudi traže takav dizajn košara. Cijene ovih košara su 60 eura. Ali traju? Traju, stvarno bitno da su na suhome, da nisu na kiši, da nisu na vlazi i stvarno dugo mogu trajati. Jer to su košare koje se samo za posebne prigode nose. Tko je želio učiniti dobro djelo, imao je i za to priliku na Đakovačkom gastrofestu. Prihod od prodaje rukotvorina, ali i kolača na ovom je mjestu prikupljan za potrebite. Svaki višak novaca, odnosno sve prihode koje uspijemo namaknuti, proslijedimo obiteljima u potrebi. Znači, postoje obitelji kojima je zbilja neophodna pomoć, kako materijalna, tako i financijska. Nažalost, udruga baš i nije u nekoj situaciji sa slobodnim sredstvima, pa je ovo jedan od načina da pomognemo obiteljima koji su zbilja u potrebi. Blagdanski sajam obogatili su svojim savjetima gosti srednje strukovne škole koji su poučavali izradu čokoladnih jaja, dok su knjižnici podučavali starim tehnikama šaranja pisanica. Da se u svemu veselju ne bi zaboravila središnja poruka sutrašnje cvjetnice, pobrinule su se pak žene iz ove inicijative. Evo, 31 godinu smo na istom mjestu, za istim štandom. Uoči cvjetnice provodimo akciju podjela maslinovih grančica našim sugrađanima, jer dolazi Uskrs, želimo nešto pozitivno, nešto lijepo, nešto blagoslovljeno, a to su masline. Masline smo nabavili od naših prijatelja s mora i da bi normalno naši sugrađani dobili maslinovu grančicu, odnijeli je u crkvu, posvetili i tako se osjećali dobro. A i odavdje će sav prikupljen prihod biti upućen obiteljima u potrebi kako bi oni imali dostojanstvenu Uskrs. Vraćamo se u Osijek. Već tradicionalno prve proljetne subote u godini obilježava se Dan Narcisa. Javno zdravstvena aktivnost poticanja prevencije raka dojke. Po 28. puta ova je manifestacija održana u Osijeku, a na središnjem je gradskom trgu Ante Starčevića okupila brojne građane koji su se priključili ovoj humanitarnoj akciji. Živopisni žuti narcisi privukli su na središnji trg brojne osječanke i osječane. Narcisi su simbol proljeća, života i nade, poručuju iz reda organizatora tradicionalnih dana narcisa, a to su Mame Osijek, klub žena liječenih na dojci, Gradska liga protiv raka Osijek i Nastavni zavod za javno zdravstvo Osječko-baranjske županije. Dan narcisa je nama već ovi 28. u nizu.
To znači da imamo dugu radnu tradiciju i sad konačno ovo što smo vidjeli je plod onoga što smo mi željeli. Znači, posvijestiti ljudima da prevencija je jako važna za svakog ponaosob. Pratiti svoje tijelo i uočiti bilo šta što mislimo da nije normalno, onda dolazi struka. A ovo što se danas na trgu vidi, to su sve naši suradnici, svi oni koji nam daju kroz sve ove godine podršku i mi smo presretni da smo prepoznati da vrijedimo nekome u ovome gradu. Stalna podrška udruzi Mame Osijek je i legendarna osječka rukometašica. Mogu se pohvaliti da sam preko 25 godina sudjelujem s ovim ženama i prva predsjednica mi je bila Ana Šibila. Kada me je pozvala, evo ovdje baš sa trga, da li želim da zvuči kao sportaš, sudjelujem u njihovim akcijama. Odazvala se, evo, ostala do dana današnjega i ponosna sam na to što zaista, evo, zdravljam još toliko da mogu da sudjelujem, da pozovem i ostale mlađe i koji trebaju zaista malo pripaziti na svoje zdravlje. Gotovo 60-ljeća duga je osječka tradicija organiziranog stručnog pristupa ovom zdravstvenom problemu. Apel javnosti sve više se širi. Širimo ga mi već kad se tiče dojke od 66. godine. To je druga liga u Hrvatskoj iza Hrvatske lige osnovana nekoliko dana netom. Kada je akademik Padovan došao iz Sjedinjenih Američkih Država i vidio kako se tamo pruža suport, narodno rečeno podrška oboljeloj osobi, veliki ljudi koji su hodali ovom gradom tada, ja se još nisam ni rodio, su tu ideju proklamirali. Ja sam isto tako kao i ovaj klub 30 godina svoje karijere dao protiv ove bolesti i borimo se i dalje. 30 godina Mame klub slavi uskoro, a 28. godinu smo ovdje sa simbolom buđenja proljeća, a i simbolom u stvari nade. Dr. Kraljik ujedno je koordinator nacionalnog programa ranog otkrivanja raka dojke i ranog otkrivanja raka vrata maternice. Podaci konkretno o raku dojke su sljedeći. 28. put mi govorimo o našem narodu, ljudima koji s nama hodaju po ovom gradu i po široj regiji, dek se odazovu na preventivni pregled koji im život znači. Stvorili smo infrastrukturu, nije slučajno da je Osječko-baranjska županija prva u tome. Je tu puno truda uloženo. Mi ovog trenutka imamo 62% odaziva žena, to je 13% više od prosjeka Hrvatske. To govori da se mi jako borimo ovdje i radimo, ali trebamo veliku pomoć naših građana, brojnih drugih udruga, gradonačelnikom konkretno najvećeg grada u regiji istoka, to je gospodin Radić, naše županije, naših načelnika općina, pa čak i crkve kao religije. Grad Osijek i Osječko-baranjska županija stalno su i pouzdana podrška zdravstveno-humanitarnim aktivnostima. Trenutno imamo najnižu smrtnost, među tri županije smo po broju na dnu. Dakle, oboljeva nam već fiksna brojka, oko 160 žena godišnje. Bolest stagnira, lovimo je jednostavno u ranoj fazi, velikim dijelom, ali nam morate pomoć da polovimo i mlađe žene i starije koje nam odu iz programa samo zato što zaborave da više se treba raditi ta priča. Tradicionalno obilježavamo dan Narcisa. Naime, izuzetno je bitna, kao što je doktor rekao, prevencija i rano otkrivanje ove bolesti, jer na taj način mi štitimo i spašavamo živote. Grad Osijek podržava sve udruge koje se bave različitim programima i prevencijom zaštite zdravlja. Ove godine smo u proračunu za to osigurali 80.000 eura, nastavit ćemo i u budućnosti i podržavati. Osječki gradonačelnik podsjetio na nedavno realizirane, odnosno isplanirane, kapitalne zdravstvene projekte. Da nam je nedavno u Klinički bolnički centar Osijek došao najsuvremeniji uređaj PCT vrijednosti 2,8 milijuna eura, koji otkriva rane maligne bolesti i na taj način spašava živote. Za Dan grada Osijeka otvorili smo objedinjeni hitni bolnički prijem vrijednosti 22 milijuna eura, koji je definitivno digao kvalitetu zdravstvene zaštite u gradu Osijeku, a ono što me posebno veseli, na čemu radimo, je strateški mega projekt u gradu Osijeku zajedno sa Vladom Republike Hrvatske, a govorimo o novom kliničkom bolničkom centru vrijednosti preko 700 milijuna eura, kojem gravitira preko 900.000 stanovnika. Iz udruge Mame Osijek ponovili su svoj apel upućen prvenstveno ženama. Mi smo u zdravstvenoj stanici Drava otvoreni utorkom od 16 sati. Svi ste dobro došli koji želite čuti ili imate neka pitanja ili želite pomoći nama, jer suradnici su nam jako važni.
Osijek je početkom travnja domaćin već 15. izdanja Svjetskog dobro World Cupa. Kao već uobičajeni uvod u ovo veliko međunarodno gimnastičko natjecanje održava se manifestacija pod nazivom Najduža špaga na svijetu. A ove se godine točno u podne tisuće vježbača slilo u jednu rekordno najdužu špagu istovremeno u čak 7 hrvatskih gradova. Suncem okupana osječka promenada u Zdravu ovako je izgledala točno u podne kada se ponovo spajala nova najduža špaga na svijetu, kako bi se simbolično promovirao gimnastički Dobro World Cup Osijek, ali kako bi se osvijestila najšira javnost na nužnost bavljenja sportom i zdravim načinom života. Radimo svake godine kao uvodni event za svjetski kup koji je pred nama, najdužu špagu na svijetu. Napravili smo jednu pauzu za vrijeme COVID-a, naravno sve je pauzirao, ali ja mislim da je peta ili šesta, evo nisam ni siguran, ali to je jedan fantastičan event koji objedinjuje cijelu Hrvatsku, 7 gradova, Dubrovnik, Rijeka, Split, Zadar, na moru i Čakovec, Zagreb i Osijek u kontinentu. Sve se snima iz zraka i sa zemlje. Kako je prva špaga nastala 2017. u Osijeku i pobudila ogromno zanimanje javnosti, godinama se ona širila na sve više hrvatskih gradova domaćina. Ovog je puta u Osijeku predvodio Aurel Benović, u Zagrebu Tin Srbić, u Čakovcu Filip Ude, a u Splitu Tina Erceg. Smisao je povezati djecu i sve učesnike u gimnastičku špagu i povezati tu liniju koja se mjeri kasnije u metrima i u broju ljudi. Svake godine pokušavamo oboriti prošlogodišnji rekord, ali glavni smisao je najava velikog sportskog eventa koji je pred nama, to je Dobro World Cup koji je za 2 tjedna ispred nas, početkom 4. mjeseca u dvorani Gradski vrt, 6. i 7. travnja. Najduža gimnastička špaga prije svega okuplja gimnastičare klubova iz gradova domaćina ili okruženja, a spremno se pridružuju i drugi sportski klubovi, djelatnici, ali i publika koja izravno ili neizravno sudjeluje u akciji. Kako se zoveš? Dora. Evo, što je to što si sad napravila? Špaga. Odlično ti ide, jel treniraš? Da, treniram gimnastiku. Koliko već dugo? Pa od 9. mjeseca. I nastavit ćeš? Da, hoću. Ema, koji si razred? 3B. Evo, što si došla ovdje raditi? Špagu. I tebi ide isto dobro? Da. I ti treniraš? Treniram gimnastiku. Dobro, dobro. I ovo prvi put da sudjeluješ u ovom, jer si već ranije? Prvi put. I odmah će biti rekord? Da. A ovo je lijepo, pogotovo za mlade, da se to nastavi što dalje. A i oni će, vjerujem, nastaviti, što kažu njihova djeca i tako. Više ste sportaš cijeli život u ovom gradu, ovo je sjajna promocija grada. Je, to je, kažem, lijepo kako i u drugim gradima, tako i kod nas, da se uvijek nešto odvija za te mlade, da ono napraju danas, sutra. Slika Osijeka odlazi u cijeli svijet. Pa to je lijepo, kažem, to je ujedno i promocija grada. Po najveći osječki promotor svakako je nekadašnji vrlo uspješni hrvatski gimnastički reprezentativac, a sada pedagog Tomislav Marković. Pa definitivno jedan od najavnih evenata prije našeg Dobro World Cupa koji će se održati 6. i 7. 4. u dvorani Gradski vrt. Mislim da je ovo stvarno jedna prekrasna pozivnica iz grada na Dravi da se svi odazovu i da dođu na finalne dane u dvoranu Gradski vrt. Najduža špaga svake godine ruši rekord. Prošle godine postavljen je rekord od 2248 metara, a s današnjim izdanjem, kada se izračunaju i pribroje svih 7 gradova, on je zasigurno ponovo i popravljen. Ovaj projekt s kompilacijom videa i fotografija iz 7 hrvatskih gradova svake godine daje i lijepu zajedničku razlinicu Hrvatske i šalje u cijeli svijet, te njena sjajna sportska i turistička promocija. A iz redova Vukovarske gradske uprave krenula je zanimljiva inicijativa za organiziranjem revijalnog malonogometnog turnira u gradu Heroju, a na kojemu bi uz predstavnika domaćeg sastava nastupile i ekipe iz gradova i općina prijatelja grada Vukovara. I tako je u sportskoj dvorani Danijela Rehaka u Borovu naselju održan prvi malonogometni turnir pod nazivom Nogomate 2024, koji će po svemu sudeći prerasti u tradiciju. Grad Vukovar može se pohvaliti sa čak 22 grada i općine s kojima ima službeno sklopljeno prijateljstvo, što je zaista dojmljiva brojka koja će i dalje rasti, a koja ukazuje na uzornu, višestruku suradnju i partnerstvo s drugim dijelovima Hrvatske i inozemstva. Posebno turnira je što ekipe čine službenici i namještenici lokalnih samouprava ili djelatnika gradskih ili općinskih ustanova, institucija ili tvrtki.
Ova ideja je i kreirana i realizirana baš upravo jer ne želimo imati prijateljstvo samo na nekoj protokolarnoj i formalnoj razini. Grad Vukovar sa svim svojim gradovima prijateljima iznimnu suradnju i ovdje smo kroz određen sport, odnosno kroz malo nogometni turnir, prvi put u povijesti Republike Hrvatske napravili turnir prijateljstva gradova prijatelja. Ono što je cilj ovoga turnira je upravo da kroz sport se povežu djelatnici gradskih uprava i povezanih tvrtki vezano za gradske uprave. Inicijator ove ideje, koja je pala na iznimno plodno tlo, bio je pročelnik Vukovarske gradske uprave Dražen Čulin. Na jednom terminu gdje je grad Vukovar ima nekako svoju ekipu gradske uprave, kada smo poslije treninga sjeli, popili pića, razmišljamo da se lokalne samouprave na grado i prijatelji grada Vukovara susrećemo samo na nekakvim obljetnicama koji su, ajmo reći, više u smjeru zajednica grada jednog ili općine nekih gradova. Mi smo došli do ideje da se malo družimo, da se malo upoznamo, da podijelimo svoja iskustva što se tiče poslova raznih koje svaka lokalna samouprava ima. Izgledno je kako je ovaj prvi turnir širom otvorio vrata još prisnio i uspješniju suradnji grada Vukovara sa svojim brojnim gradovima i općinama prijateljima, jer su oduševljenjem je prinio među svim sudionicima. Došao nas je 13. Ideja je za 10. Nadam se da će biti tradicionalno, da će se i dogodine dolaziti, igrati i družiti. I nadam se da će sve proteći u najljepšem miru i sportskom duhu. Rezultat nije u prvom planu. Rezultat nije u prvom planu. U prvom planu je naravno druženje i da svi ostanemo zdravi. Danas smo ovdje u Vukovaru da obilježimo ovaj lijepi dan. Ukupno nas je došlo 9 osoba. Mi smo profesionalci, rekreativno se bavimo fudbalom. Lijepo smo primljeni, zaista i oduševljeni gradom. Sinoć smo imali jednu zajedničku večeru koju smo iskoristili za druženje, upoznavanje, što mislim da u današnje vrijeme zaista treba dosta ovakvih trenutaka. Pretpostavljam da će se ovo nastaviti i prerasti u neku tradiciju. Naravno, i mi očekujemo isto. Čak stvorila se i jedna ideja da i grad Sarajevo u narednom periodu bude domaćin isti ovakvih igara, gdje bismo također pozvali domaćina, kao i ostale ekipe koje danas učestvuju ovdje sa nama. Posebni su pak gosti bili iz Ukrajine, iz grada Javorova, koji ovdje sustavno nailaze na višestruku ogromnu pažnju domaćina i svih ostalih. Velika hvala Vukovaru i svim Vukovarcima koji su kao uvijek bili podrška Ukrajini i Ukrajincima. Naše prijateljstvo je veliko i neraskidivo i velika hvala svim Vukovarcima. Rezultat je dakako bio u drugom planu, a tko je na kraju bio pobjednik neće se možda znati niti nakon planiranog zajedničkog druženja u najpopularnijem trećem poluvremenu. Najbolja hrvatska nogometna reprezentacija večeras u Kairu igra polufinalni susret protiv Tunisa na prijateljskom međunarodnom turniru na kojem je domaćin Egipat u prvom polufinalnom ogledu već pobjedio minimalnim rezultatom 1:0 selekciju Novog Zelanda. Izbornik vatrenih Zlatko Dalić na ovu je posljednju prijateljsku provjeru u Egipat poveo sve raspoložive i zdrave reprezentativne snage, a u zadnji je tren zbog temperature otpao trenutno prvi napadač Ante Budimir, koji ove sezone sjajno igra za Osasunu, za koju je u španjolskoj premijeri do sada već zabio 15 pogodaka. Dalić je najavio kako će tijekom turnira u Kairu isprobati sve igračke potencijale kako bi svi dobili priliku pokazati se u što boljem svjetlu, ali da je ipak najvažniji team building te snaženje pobjedničkog mentaliteta. Finale i susret za treće mjesto na turniru u Egiptu igraju se utorak 26. ožujka. Poslije sporta o vremenu, sutra stiže promjena vremena i zahlađenje. Sunčana razdoblja izmjenjivat će se s mogućom kišom. Zbog zahlađenja u Gorskom kotaru i Lici mjestimice je moguć snijega. Sjeverni vjetar donijet će i u naše krajeve niže temperature. Tako ćemo sutra ujutro mjeriti 6 na istoku, a danju 11 celzijevih stupnjeva, što je osjetna razlika u odnosu na današnja 22 celzijeva stupnja. Poštovani, toliko u našem dnevniku. Hvala što ste bili s nama. Budite i u nastavku programa uz Osječku televiziju. Doviđenja.